Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Da li će čovjek imati nagradu i da li će čovjek imati istu nagradu za umru ako ne priča sa svojim roditeljima? Roditelji nisu islam. Ne može biti čovjek da ne priča sa svojim roditeljima. Treba te izmlatiti dobro. Ko ne priča sa roditeljima, treba ga izmlatiti dobro. On ništa nije razumio još. Nema veze, jesu islamu, nisu islamu, jesu mušici, nisu... To nikakve veze nema. Ti sebi ne smiješ kao vjeriš bio dozvoliti da ne pričaš svojim roditeljima. Gdje ti je vjera? Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu وَصَاحِبْهُمَا فِي دُنْيَا مَعْرُوفَ i na dunjalu se prema njima lijepo ophodi, a oni kipu na seždu padaju. I kada ja ne pričam roditeljima, nisu islamu. Neće nikad u islamu biti s takvim djetetom. I da čovjek ode u džehennem sebe, odeš zbog roditelja koji ne praktikuje vjeru. To nije propast. Umra je ispravna, ali je taj upitan odnos njegov prema roditeljima i zbog toga je griješan definitivno. Allahu, Allahu.